Kao što sam naslov kaže, ovo je potpuno izmišljena priča. Istina je to da je priča prvi put objavljena u Spektru 1973. godine pod naslovom Golubovi. Potpuno izmišljena priča, ili volio bih da se tako dogodilo. Ljudi poslije smrti ili nestanka nekog isprijedaju razne priče. Trude se dokazati da su ga baš oni posljednji put vidjeli, da se njima povjerio. Svi navode kako su već jučer primijetili da nešto nije sa njim u redu. Sjećaju se zadnjih riječi pokojnika ili nestalog. O njemu su pričali da su ga vidjeli pored ciglane kako hrani golubove. Ne vjerujem, nikad nije volio ptice. U stvari, mrzio ih je. Kao djeca bili smo nerazvojni, iako je on bio nekoliko godina stariji od mene. Pucali smo na golubove iz vazdušnih pušaka. On nikada nije nišanio da ubije goluba. Metkom bi mu samo prelomio krilo, a onda ga klao nožem. Sa zadovoljstvom koji nije mogao sakriti. Tad sam ga se plašio. Ponekad bi golubu glavu odsjekao jednim jakim udarcem noža. Drugi put bi u jadnu pticu nož gurao polagano, sasvim polagano. Najčešće bi puštao ranjenog goluba da se vuče po zemlji, onda bi ga gađao nožem. Pogađao ga uvijek iza vrata. Golub bi se još koji tren koprcao, a onda bi omlohavio, objesio se ko mokra krpa. Kada bismo ubili ili ranili vrapca ili neku drugu manju pticu, zgazio bi je nogom, a onda pomno obrisao džon od cipele, o travu ili rub pločnika. Kasnije, kad sam ja odrastao, a on ostao isti, shvatih da je sve to proizilazilo iz njegovog bola, nepreglednog bola, iz osjećaja strašne pustoši oko sebe, iz osjećaja pustoši u sebi. Sjećam se još jednog proljeća kad smo zajedno izvodili pse u šetnju u park iza gimnazije. On bi sjeo na travu, neko vrijeme šutio, pušio bez prestanka, a onda bi promrljao očajno sebi u njedra, zaboravivši moje prisustvo. Otići ću, sa naivnom i dječjom nadom i riješenošću u glasu. Poželio bih tada da mu objasnim kako nema gdje da ode, kako nema škole, kako nema rodbine nigdje, kako je previše slab za fizički posao, ali uvijek bi me smeo taj njegov zaneseni pogled, ta luđačka nada da se nekud može otići i promijeniti, sve tako lako kako popiti čašu hladne vode nakon ružnog sna. Ponovio bi nepromijenjenim glasom: otići ću. Nakon duge potrage za njim ili za njegovim tijelom, zaključiše da je izvršio samoubistvo, skočiši u rijeku kod ciglane, na mjestu gdje se ona ulijeva u zamršen splet kanalizacije. Danas, nakon godinu dana, kad su se svi pomirili s tim da ga nema, da ga više neće biti, kad već i roditeljima sve rjeđe i rjeđe padne na pamet, nađoh u džepu list papira na kojem je njegovom rukopisom pisalo: otišao sam.